Dobro večer, moje ime je Sanja Bagarić od Naut, vijesti dana. Novo ograničenje brzine je oduzimanje vozila, mjere vlasti nakon što je alkoholizirani vozač usmrtio djevojku u Sarajevu. U Turskoj drugi krug predsjedničkih izbora, prema posljednjim podacima, Erdoğan vodi. U Živinicama prijevremeni izbori za gradonačelnika, odziv građana mali. U Federaciji Bosne i Hercegovine od danas primjena zakona o ograničenoj uporabi duhana i duhanskih proizvoda. Vlada kantona Sarajevo usvojila je nove mjere radi veće sigurnosti u prometu. Izvanredna sjednica održana je nakon što je 27-godišnji Amar Berberović u alkoholiziranom stanju vozilom usmrtio Azru Spahić na Marin dvoru i još dvije osobe ozlijedio. Tužiteljstvo je predložilo jednomjesečni pritvor. S obzirom na to da događaji u kojima obijesni vozači uzrokuju nesreće sa smrtnim ishodom nisu rijetkost, građani su se okupili na mjestu nesreće kako bi iskazali prosvjed zbog nesigurnosti na cestama. Dario Drmač nalazi se na mjestu događaja. Dario, što zahtijevaju okupljeni građani? Pa evo, do prije nekoliko trenutaka na ovom mjestu bilo je okupljeno nekoliko tisuća građana koji su došli odati počast i položiti cvijeće na mjestu gdje je prije dva dana smrtno stradala 25-godišnja Azra Spahić. Osim toga, kažu, ovo njihovo okupljanje i dolazak na ovo mjesto je jedna vrsta revolta i prosvjeda. Naime, kroz jedan ovakav mirni prosvjed žele ukazati da ovo nije nešto novo, ovo je nešto što se često događa na ulicama Sarajeva. Ulice Sarajeva nisu sigurne, da trenutna zakonska rješenja nisu adekvatna, te da pozvali su nadležne institucije da preuzmu odgovornost za ono što se desilo prije dva dana, ali i ono što se dešava svakodnevno. Evo izjava. Ništa da odamo počast našoj dragoj kolegici. Mislim, ovo je stvarno tragedija što se desilo. Jednostavno, ne možemo svi da vjerujemo. Mislim da je ovo neki minimum koji možemo da uradimo. Da, jer je ovo tuga velika i ne samo što je ova djevojka poginula, ovdje je bilo i prije pogibija i lično imam jednu porodicu ovdje baš na istom mjestu. Ovo je strašno, a nadam se da će vlasti nešto uraditi da se ovo spriječi. Dakle, previše ih je u zadnjih godina, što govori da sistemski nešto nismo uradili kako valja. Očito da nismo napravili dobru ni prevenciju, niti kako se zove, dobru kaznenu politiku prema nasilnicima u ovom gradu i nešto konačno moramo promijeniti, zaista je dosta. Danas je hitnu sjednicu održala i vlada kantona Sarajevo, te je usvojila čitav niz mjera koji se odnose na što veću sigurnost u saobraćaju. Zamjenik premijera kantona Sarajevo istakao je da je donesen čitav niz mjera od kojeg će jedan dio biti implementiran hitno, a jedan dio biti implementiran dugoročno. Naime, od danas će na ulicama Sarajeva biti pojačane policijske kontrole. Policija će biti na svim raskrsnicama od 19 sati na večer do 7 sati ujutro. Biće pojačan na ulicama Sarajeva, povećan veći broj takozvanih presretača, veći broj radara, te bit će pojačane novčane kazne za sve prekršioce u saobraćaju. Evo i dijela izjava sa današnje sjednice. U proceduri ponovo propisanoj zakonom doći ići na smanjenje brzine u naseljenom dijelu Sarajeva u cijelom kantonu. Znači, intencija je da probamo ići ponovo kroz zakonsku proceduru u što kraćem roku sa 40 na 30 ove već poznate brzine i sa 60 na 50, pa vjerovatno kroz ovu javnu diskusiju od struke ćemo dobiti i neke nove prijedloge koje ćemo sigurno uvažiti da vidimo da u tom dijelu napravimo iskorak. Prekršaji su vrlo važan način borbe protiv saobraćajne delinkvencije i dajemo im dužnu pažnju jer su oni u uvodu stvari u ove ovakve
ovakve događaje, tako da s njima poklanjamo dužnu pažnju, policija, sve to što radi, mi, ja mislim, do prvih tri mjeseci imamo 10.000 više prekršajnih naloga, ako se ne varam, komesare. Dakle, 10.000 više prekršajnih naloga, policija radi na terenu. Jedan ovakav slučaj naruši osjećaj sigurnosti, to je činjenica. Nama je to jasno u potpunosti. Mi to nas neće spriječiti da mi dalje činimo sve što je u našoj moći da što više smanjimo mogućnost da do ovakvih događaja dođe. Kantonalne vlasti također su najavili da će u narednom periodu biti zaposlen veći broj pripadnika MUP-a kantona Sarajevo, koji bi trebalo osigurati veću sigurnost na ulicama Sarajeva. Stručnjaci s druge strane smatraju da Bosni i Hercegovini je neophodan zakon o sigurnosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini, jer ovaj trenutni ima mnogo nepravilnosti. I za kraj ovog javljanja također informacija iz kantonalnog tužiteljstva. Naime, postupajuća tužiteljica u tužiteljstvu kantona Sarajevo predložila je sudu kantona Sarajevo da odredi jednomjesečni pritvor Arminu Berberoviću, osumnjičenom za ugrožavanje javnog saobraćaja. Dario Drmać, BHT1, Sarajevo. Hvala Dario za javljanje. Zatvoreno su birališta u Turskoj. Prema prvim podacima, Recep Tayyip Erdoğan u prednosti je nad protukandidatom Kemalom Kılıçdaroğlu-om. Obojica su ranije ponovno pozvala birače da iskoriste glasačko pravo. Izborni dan u Turskoj prošao je bez neregularnosti, saopštio je po zatvaranju birališta predsjednik Turske izborne komisije. Završen je drugi krug glasanja na danas održanim predsjedničkim izborima. Nije bilo nikakvih negativnih situacija koje bi se negativno odrazile na sam izborni proces. Ovo je prvi put da se o predsjedniku Turske odlučuje u drugom krugu. Za razliku od prvog kruga, prognoze za aktualnog predsjednika koji se bori za novi mandat bile su povoljne. Sam Erdoğan pohvalio je veliku izlaznost birača koja je u prvom krugu bila 87%. Prema ranim procjenama, ovaj put je niža za 4-5%. Izlaznošću birača od gotovo 90%, Turska se bori za demokratiju na najbolji način i uvjeren sam da će to danas biti slučaj. Molim Boga da izbori budu korisni za našu zemlju i narod. Erdoğan je odmah nakon zatvaranja birališta putem društvenih mreža zahvalio svima koji su radili na glasačkim mjestima i pozvao ih da ostanu uz kutije s glasačkim listićima i zaštite volju građana. I njegov je protukandidat Kemal Kılıçdaroğlu pozvao građane da zaštite kutije, ali i da izađu na izbore kako bi se, kako je rekao, riješili autoritarnog režima. Čuvajte kutije s glasačkim listićima, ovo su teški izbori. Obojicu kandidata na mjestima glasanja dočekale su pristalice. Pravo glasa imalo je više od 64 miliona Turaka. Kritičari Erdoğanu zamjeraju ekonomsku politiku, ali i početni spor odgovor na razarajući zemljotres u februaru. Nadam se da će ovo biti dobro za našu zemlju. Sada je putanja kojom ide, nažalost, loša. Stope inflacije su očite. Želim da se dobre stvari dese našoj domovini, posebno da ljudi ugodno žive i novčano i emotivno, jer ljudi su depresivni i ekonomska situacija je loša. Nadamo se. Oči javnosti, kao i u prvom krugu, bile su uparene i u glasanje u područjima pogođenim zemljotresom. Mnogi su se iz drugih mjesta u kojima žive vratili u pogođena područja kako bi glasali. Vratio sam se da glasam zbog moje zemlje. Ne znam opisati kako se osjećam sada, grozno je i još se gore osjećam kad vidim svoj grad ovako. Iako mi nije lako, došao sam da glasam. Ako Bog da, mojoj će zemlji biti bolje. Došla sam iz Anamura da glasam. Izvukli su me iz ruševina s dvoje djece. Uvijek ćemo se vraćati kako bi naš grad bio bolji i naša zemlja. Nadam se najboljem. U prvom krugu izbora 14. maja Erdoğan je osvojio 49,5, a Kılıçdaroğlu 44,9% glasova. Erdoğanova koalicija osvojila je većinu u državnom parlamentu. O izborima u Turskoj razgovaramo s našim gostom. U studiju je gospodin Admir Lisica, povjesničar i geopolitičar. Gospodine Lisica, rezultati nisu konačni, ali evo po svemu sudeći Erdoğan ima prednost. Čime će se prvo početi, odnosno što očekuje pobjednika? Ta zemlja ima jako visoku inflaciju. Pa evo, na nekih 98% prebranih glasova, Erdoğan ima sigurnu prednost od 52,2%, što nam govori da imamo novog starog predsjednika Turske. Erdoğan je u prethodnom periodu imao dosta izazova, sjetimo se pokušaja državnog udara, sjetimo se
ekonomske krize, također i razorni zemljotres koji je prije nekoliko mjeseci zadesio Tursku, tako da su to sve stvari koje su utjecale na izbore. Međutim, građani Turske su dali svoj odgovor na to i prema svemu sudjeći imat ćemo novu vladavinu Erdoana koji izgleda zna u kojem smjeru ide. A što je Erdoanova snaga, a što je njegova slabost u idućem razdoblju? Svakako, ja sam imao priliku boraviti u Turskoj prije nekoliko dana i tačno sam mogao vidjeti u kojem naselju, kvartu je kakva atmosfera ko podržava Kilžaroglu, ko Erdoana. Društvo je poprilično bilo podijeljeno u ovom trenutku i nismo imali tog nekog apsolutnog pobjednika, što nam govori da Turska ipak baštini tu demokratiju, zašto je optuživao u stvari Zapad u prethodnom periodu da Erdoğan ne dozvoljava provođenje demokratskih procesa i da je to jedan autoritativni režim. To izgleda da nije tačno, ipak prvi krug je rekao svoje, pola je bilo procenta razlike, sada je opet izuzetno mala razlika i to nam govori u stvari da nemamo toliku nestabilnost u kontekstu političke situacije. Ono što su izazovi za Erdoğana svakako jeste ekonomija. Pad lire je bio izuzetno osjetan u posljednjih nekoliko godina, pritisak Zapada također još veći, tako da će se on sigurno orijentirati u narednom periodu na stabiliziranje ekonomskih prilika, ali i na još proaktivniju vanjsku politiku kako je to činio i u prethodnom mandatu. Evo, spomenuli ste Zapad. Kako će po vama Zapad reagirati na pobjedu, odnosno poraz Erdoana, zavisi šta će biti? Prečutno stekao se utisak da Zapad je pomalo priželjkivao da Erdoğan izgubi? Pa svakako u prethodnom periodu, prethodnih sedmica, mogli smo vidjeti da su različiti zapadni mediji u stvari favorizirali Kilžaroglu, davali su mu prostor. Uporno se ponavljala ta rečenica da Erdoğan mora otići, čak su određeni evropski mediji na svojim zvaničnim Twitter nalozima davali otvornu podršku Kilžaroglu i Zapad se svrstao u stvari na jednu stranu. U ovom trenutku jasno je da Kilžaroglu neće pobijediti, da Erdoğan nastavlja sa provođenjem svoje politike i sasvim je jasno da će Erdoğan nastaviti u stvari balansiranje svoje politike između istoka i zapada, dok je Kilžaroglu bio onako koncizan da će okrenuti Tursku skroz prema zapadu. I to je bila jedna od glavnih razloga u stvari zbog čega je Zapad želio podržati Kilžaroglu, dok Erdoğan ne želi, kako on kaže, tutorstvo Zapada i nastavlja sa svojom politikom kako je do sada provodio. A kako su očekivanja financijskih tržišta, odnosno banaka, s obzirom da evo Erdoğan ne pristaje na sniženje kamatnih stopa? On je bio u prethodnom periodu itekako uporan kada je riječ o kamatama i o politici prema tom sektoru. Odlučuje u stvari da ne ide u taj jedan rat, možemo reći. Međutim, šta će donijeti naredne prilike, očekujemo da vidimo. Vidimo da je Erdoğan koncentrisao svoju moć u stvari na toj vanjskoj politici, da se Turska pozicionirala kao izuzetno značajan geopolitički igrač, ne u regionu, nego na svjetskoj političkoj sceni. Medijator su u pogledu Ukrajine i Rusije, bili su prisutni u Afganistanu kod različitih potresa. Tako da možemo reći da Erdoğan će možda nadomjestiti svoj i taj nedostatak sa proaktivnom vanjskom politikom i sigurno je da će se Turska otvarati kao tržište i trenutno je to izuzetno primamljivo tržište, turistička destinacija. Ekonomija Turske od 2003. godine do danas bilježi određeni rast i sigurno ako napravimo jednu historijsku paralelu od perioda prije 2003. godine do danas, Turska je napravila značajne rezultate, to je 19. ekonomija svijeta, međutim, naravno, i Turska može bolje. Erdoğan će imati jednu izuzetno tešku zadaću da zadovolji čitavu naciju, jer opet imamo prema rezultatima jednu podijeljenost države, tako da će Erdoğan imati opoziciju u narednom periodu i pred njim je jedan težak zadatak u stvari da privoli i drugi dio građana na svoju stranu. A evo za kraj još jedno pitanje, samo kratko. Kako bi se rezultati izbora, odnosno Erdoğanova pobjeda, mogli reflektirati na situaciju ovdje u regionu, odnosno u našoj zemlji? U kontekstu Bosne i Hercegovine ja se nadam da ćemo mi imati i dalje dobre odnose sa Turskom, međutim da to neće biti samo one, tako da kažem, emocionalne veze, nego da ćemo izgraditi i tu jaču možda ekonomsku vezu, da će Turska pomoći eventualno pod navodnicima Bosne i Hercegovine i nekim geopolitičkim procesima, te da to neće biti eventualno samo neke lične veze i da će se u narednom periodu Bosna i Hercegovina i Turska posebno u ekonomskom tom sektoru približiti, te da ćemo imati izuzetno
jaču saradnju. I Erdogan je to svakako i obećao, ne samo prema Bosni i Hercegovini, nego da će Turska provoditi politiku kako je i provodila, dok je Kılıçdaroğlu bio onako poprilično jasan da će redikovati, možemo reći, svoju neku politiku prema vanjskom faktoru i da će se bazirati na unutrašnjim pitanjima. Za Bosnu i Hercegovinu nadamo se, kogod tu bio na vlasti, da će nastaviti ta jedna linija dobrih odnosa, i svakako za Zapadni Balkan. Erdogan nije, i njegova politika, također politika Republike Turske, nisu samo prisutni u Bosni i Hercegovini, već na čitavom Zapadnom Balkanu, i nadam se evo da će Bosna i Hercegovina se pozicionirati u narednom periodu kao broj jedan partner u ekonomskom smislu i da će građani Bosne i Hercegovine imati najviše benefita od toga. Gospodine Lisica, hvala vam puno za gostovanje. Mi ćemo evo pratiti rezultate i u našem trećem dnevniku imat ćemo preciznije rezultate izbora. Hvala vam puno. A mi nastavljamo sa izborima u našoj zemlji. U Živinicama su održani prijevremeni izbori za gradonačelnika. 55.000 građana imalo je pravo birati između pet kandidata: Ibrahima Čauševića, Zorana Kneževića, Begana Muhića, Hajrudina Kozarevića i Asima Aljića. Izbori su protekli u najboljem redu, ali ih karakterizira veoma mala izlaznost birača. Građani Živinica su na prijevremenim izborima za gradonačelnika imali priliku birati između pet kandidata, jednog nezavisnog i četiri stranačka kandidata. Građani su na izbore izašli sa nadom u pozitivne promjene. Želim da nam bude bolje, da nam se ipak i pobrinuti naše gradonačelnice za naš grad, da imamo redovno i snadvijevanje te vode i da nam se pobrine i za autogrijanje. Trebalo bi više da rade da zaustave omladinu. Da omladina ne ide, da više radnih mjesta, to je normalno, bolje zdravstvo. Jer evo vidite, konkretno dobili smo CT aparat, ali moramo platiti da bi, to je to. Svih 87 biračkih mjesta jutros je otvoreno na vrijeme, a na terenu je bilo i pet mobilnih timova. Izborni proces protekao je u najboljem redu, ali su prijevremeni izbori za gradonačelnika Živnica obilježeni slabom izlaznošću. Do 15 sati glasalo je nešto više od 12.600 građana, što je 23% registrovanih birača. Manja izlaznost u odnosu na redovne izbore je bila očekivana, ali ne ovako slaba. Naravno, slaba izlaznost ako znamo da grad Živnice trenutno broji 54.000 i nešto glasača po posljednjem zvaničnom spisku. Smatram da je jako slaba, jer prije smo mi svi ovi zadnji izborni procesa izlazilo je 60 i nešto posto. Gradska izborna komisija nije tokom izbornog dana primila niti jednu zvaničnu prijavu na regularnost izbornog procesa. Prvi nezvanični rezultati prijevremenih izbora za gradonačelnika Živinica očekuju se i za 20 sati. U Federaciji Bosne i Hercegovine od danas je počela primjena zakona o kontroli i ograničenoj uporabi duhana, duhanskih i ostalih proizvoda za pušenje. Sukladno sa zakonom, pušenje se zabranjuje u svim zatvorenim javnim prostorima, na radnim mjestima i u javnom prijevozu. Također se zabranjuje uporaba duhanskih proizvoda u privatnim sredstvima prijevoza u kojima se nalaze maloljetnici, a nadzor će obavljati policijski službenici. Zakonom su propisane kazne od 100 do 5.000 maraka. Ipak, kažnjavanje će početi tek godinu kasnije. Što kažu građani? Ja sam nepušač, ali bivši pušač, pa znači razumijem jednu i drugu stranu, ali mislim da to neće ovdje zaživjeti. Teško, jako teško. To je pitanje samo kazni, koliko će to biti kontrolisano i to. Ja mislim da narod je isto koji svugdje. Neće ništa drugačije biti. Ne vjerujem da će se moći primjenjivati, ali podržavam i voljela bi da se primjenjuje. Ja nikad u životu nisam cigaru zapalio i u potpunosti podržavam to, taj zakon. Međutim, država je takva, u takvom rasulu, da je zakon samo mrtvo slovo na papiru i to je veoma žalosno. Nisam neki pušač, ali neće me ugroziti. Treba da se zna red nekakav i treba da stupi na snagu. Ja sam za to. Zna se gdje se može pušiti, gdje ne može. Ja nisam pušač, nemam nikakav stav o tome. Generalno, okej mi je to. Svugdje u svijetu je zabranjeno pušenje u zatvorenim javnim prostorima. I kod nas, ali ja znam iz iskustva da tamo gdje su zatvoreni prostori, da nisu obezbijeđene prostorije za pušenje. Pa ima to i za i protiv. A sad ako hoće neko da se truje, nek se truje, šta ću mu ja.
Samo u protekle 4 godine našu zemlju napustilo je 6.500 profesionalnih vozača, a najava uvođenja jedinstvenih digitalnih vozačkih dozvola na prostoru Europske unije u narednim mjesecima mogla bi pokrenuti novi val odlaska vozača u inozemstvo. Prijevoznici upozoravaju kako će se Bosna i Hercegovina, ako se ovako nastavi, ubrzo suočiti s time da neće imati tko da prevozi ni robu ni putnike. Jedinstvene digitalne vozačke dozvole za sve zemlje članice Europske unije između ostalog će olakšati i zamjenu vozačke dozvole koja je izdata u državi koja nije članica Unije za dozvolu države u kojoj vozač želi da radi. Njemačka, koja potražuje nekoliko desetina hiljada vozača kamiona i autobusa, trenutno ne priznaje vozačke dozvole iz Bosne i Hercegovine, pa svi vozači koji namjeravaju da rade u ovoj zemlji moraju ponovo polagati vozački ispit, što košta oko 3000 evra. Ove prepreke, kao i famoznog koda 95 za BH vozače, uskoro više neće biti. Nažalost, nisam optimista i ako ovakav trend se nastavlja, vidimo da se nastavlja, za veoma, veoma kratko vrijeme ostaćemo bez profesionalnih vozača ili vozača putničkog prevoza, što će zaista dovesti u veoma, veoma tešku situaciju. I ovako je teško. U Bosni i Hercegovini vozač može maksimalno da zaradi 2000 maraka, u Njemačkoj je plata vozača 5000 evra, u Engleskoj 5000 funti, a u Americi 5000 dolara. Povećanje plata kroz smanjenje doprinosa jedini je način da se zaustavi odlazak vozača u inostranstvo. Jedino je to način da zaustavimo odliv ljudi u inostranstvo, jer bismo na taj način omogućili ljudima da normalno žive i siguran sam da 95% njih su više zainteresovani da budu sa svojim porodicama u svom gradu nego da idu u inostranstvo. Niske plate jesu bitan, ali ne i jedini razlog zbog kojeg sve više ljudi napušta Bosnu i Hercegovinu. Nestabilna politička situacija u Bosni i Hercegovini, čak i ljude koji imaju riješen svoj status u smislu i stambenog pitanja, u smislu primanja, odlaze zbog jednostavno jednog okruženja koje je nestabilno i čak i kad su dobro situirani odlaze. Znači, povećanje plata i stabilizacija političke situacije, to je nešto što bi u svakom slučaju, ako ne skroz ostalo, onda značajno usporilo taj negativan trend. Nestašica vozača, koja neminovno slijedi, ali i brojnih drugih zanimanja, vrlo brzo će vjerovatno dovesti do povećanja kvota radnih dozvola za strance, kojima je u ovoj godini u Bosni i Hercegovini omogućen rad za 1400 stranih radnika. Ukoliko budemo slijedili trendove Hrvatske i Slovenije, koje imaju otprilike negdje oko 60.000 radnih dozvola godišnje za strance, izvjesno je da će i u Bosni i Hercegovini ta potreba rasti. Tako da možemo procijeniti u ovom trenutku da će u narednih nekoliko godina nekoliko desetina hiljada radnika biti angažovani u Bosni i Hercegovini kao stranci. Proces odlaska vozača i kvalifikovanih radnika u inostranstvo se očito ne može zaustaviti, ali se određenim mjerama i olakšicama od države može bar malo usporiti, te tako dati vremena našim kompanijama koje teško nalaze radnike da domaće zamijene stranim kako ne bi ostale bez radnika. Ostvarivanjem naknade za nezaposlenog roditelja u iznosu od 750 maraka, mnoge višečlane obitelji u Republici Srpskoj ostale su bez dječjeg dodatka koji su do sada redovito primali. U udrugama koje okupljaju višečlane obitelji tvrde kako nisu bili upoznati s tim da će jedna naknada ukinuti drugu, te traže da se zakonski ukine materijalni cenzus za dječji dodatak, čime bi nepravda bila ispravljena. Daju nam na mostu, uzmu na ćupriji. Tako u udruženjima komentarišu najnoviju situaciju u kojoj su višečlanim porodicama koje su ostvarile pravo na naknadu za nezaposlenog roditelja u iznosu od 750 maraka ukinuti dječji dodaci koji su prosječno mjesečno iznosili oko 350 maraka. Nismo očekivali da će biti ukinut dječji dodatak jer smatrali smo da je sasvim normalno da te porodice, već ako im je zakonski odobreno 750 maraka, da imaju normalno taj dječji dodatak koji su imali do tada. Jer puno sa tim ne dobijaju.
Isplata dječjeg dodatka obustavljena je već za 230 korisnika od ukupno 1360. U Fondu za dječju zaštitu objasnili su da je pravo na dječji dodatak limitiran materijalnim cenzusom, pa su bez tog prava sad ostale porodice kojima je novom naknadom po osnovu nezaposlenosti pređen cenzus za dječji dodatak. Veći dio korisnika prava na novčano primanje 750 maraka nisu korisnici prava iz sistema dječje zaštite, odnosno prava na dodatak za djecu. Od ukupnog broja porodica koje stvaruju oba navedena prava, riječ je o manjem broju njih kod kojih bi uslijed zbrajanja prihoda koje podliježe oporezivanju došlo do promjene u ispunjavanju uslova za ostvarivanje prava na dodatak za djecu. Činjenica da postoji materijalni cenzus za dječji dodatak je poražavajuća, kažu višečlanim porodicama. Godinama traje njihova borba da se ukine ograničavanje, do sada bezuspješno. Pa šalju nam poruku da oni zapravo porodicu i djecu vide kao trošak budžetski, a ne kao investiciju, dok pametne vlade djecu i porodicu vide kao investiciju u budućnost. Ako već mora biti cenzus, nek bude potrošačka korpa. Koliko je potrošačka korpa po članu, da bude i ovaj cenzus. Tako da, ne znam, meni je neshvatljivo. Da bi opravdale svoj naziv, pronatalitetne mjere moraju biti dugoročne i ne isključivati jedna drugu, poručio je demograf Aleksandar Čavić. Red rođenja, niti materijalni cenzus ne smije biti uslov za dobijanje dodatka na djecu i time bi apsolutno riješili ovaj problem. I drugo jeste da mjere koje se predlažu moraju biti dugoročne i moraju da stvaraju povjerenje. Mjesečna isplata od 750 maraka nezaposlenom roditelju četvero i više djece uspostavljena je prošle godine preko resornog ministarstva. Od ove godine ta pomoć je regulisana i kroz zakon, te se nezaposlenom roditelju uplaćuju i doprinosi. S obzirom na to da je sada naknada postala prihod koji se oporezuje, ulazi u prihode koji po zakonu utječu na cenzus za dječji dodatak. Pod pokroviteljstvom Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine na Radimlji kod Stoca održana je središnja komemoracija za žrtve Blajburga i križnog puta hrvatskog naroda. Gradonačelnik Stjepan Bošković istaknuo je kako je između ostalog cilj od Stoca napraviti lokalitet na kojem svojim poštovanjem prema svim žrtvama ne bi povrijedili nikoga niti napravili razdor među ljudima koji tu žive. Visoki predstavnik Kristijan Schmidt, komentirajući komemoraciju koja je, kako je naveo, u prošlosti korištena za glorificiranje pronacističkih skupina i pojedinaca, kazao je kako se komemoracije žrtvama nikada ne smiju koristiti za relativiziranje ili umanjivanje zločina koji su počinile nacističke snage i njihovi saveznici tijekom Drugog svjetskog rata. Pravda i pomirenje mogući su samo ako se prihvati istina, naveo je Schmidt. Divlji konji najveća su turistički potencijal Livanskog kraja jer su jedinstvena atrakcija u svijetu. Privatni sektor je to prepoznao i privlače goste iz cijelog svijeta, ali potrebna je i adekvatna sustavna zakonska zaštita tog područja i divljih konja. U podnožju planine Cincar na visoravni kruzi na 1200 metara nadmorske visine živi nesputano više stotina divljih konja. Riječ je o potomcima pitomih konja koje su vlasnici 70. godina dolaskom mehanizacije pustili u prirodu da žive slobodno. S vremenom su se umnožavali i danas ih je ovdje prema procjeni više od 800. Mnogi Livanjski kraj uspoređuju s Mongolijom i Islandom jer je jedino mjesto na svijetu koje na jednom mjestu ima ovoliki broj divljih konja. Upravo ovakvi prizori nikog ne ostavljaju ravnodušnim i privlače u Livno turiste iz cijeloga svijeta. Vivijen je s obitelji stigla iz Njemačke. Ne smeta im ni loše vrijeme, a došli su, kažu, samo iz jednog razloga. Došli smo zbog divljih konja koje sam vidjela na internetu i rekla sam da ovdje moramo doći. Prekrasno je, nismo znali da ćemo im moći prići ovako blizu. Oduševljeni smo zbog toga, ovo je poseban doživljaj. U zadnje vrijeme većinom su to naši domaći turisti ovdje iz Bosne i Hercegovine. Imamo i jako puno stranaca, većinom Njemci, Nizozemci, a evo svake godine i pišem u knjigu sebe neke nove gosti koji dolaze iz različitih zemalja. Imali smo iz Brazila, Portugala, Malte. Zbog divljih konja se i fotograf Marin Mamuza iz Zagreba vratio u rodni kraj. Prepoznao je u njima potencijal i osnovao turističku firmu. Danas ima 10 zaposlenih i budućnost vidi u Livnu i potencijalu s divljim konjima. Zato nam je bitno jako da se taj potencijal zaštiti kao što je prostor.
planine Cincar i visoravni kruzi gdje žive divlji konji, zato što će to nama dati jednu dugoročnu sigurnost da se isplati ulagati u turizam, da se isplati zapošljavati u turizam, da to nije nešto samo od danas do sutra. Lokalne vlasti su 2013. godine stavili divlje konje pod zaštitu, ali je ta odluka povučena jer nisu htjele preuzeti odgovornost za brojne nesreće koje se događaju zimi jer se konji zbog soli spuštaju na prometnice, a ljeti traže vodu pa ponekad prave štetu na privatnim usjevima. Svi smo mišljenja da trebamo donijeti nekakav zakon možda gospodarenja, odnosno zaštite tog prostora na kojem konji obitavaju. Postoji tu niz nekakvih možda i prepreka u samoj zaštiti prostora zbog dodijeljenih koncesija. Trenutno provodimo jednu od najvećih investicija, ruralni turizam, oko 2 miliona eura ulažemo u našu firmu sa našim ulagačem Matom Rimcom, tako da tu ima potencijala i svega. S tim svim vjetroparkovima gore koji su planirani, ne znam, nisam baš optimističan ukoliko ne dođe do neke promjene. Zahvaljujući pojedincima iz privatnog sektora koji su brendirali divlje konje i napravili sjajnu turističku priču, Livno je danas jedinstvena turistička atrakcija u svijetu. Na potezu su vlasti da zaštite i održe taj potencijal. Film Anatomija pada francuske redateljice Justine Triet osvojio je u Cannesu Zlatnu palmu za najbolje ostvarenje na 76. Međunarodnom filmskom festivalu. U utrci za nagrade ove godine bio je 21 film, a dodjelom nagrada festival je završen. Predsjednik žirija je bio švedski redatelj Ruben Östlund, prošlogodišnji dobitnik Zlatne palme za film Trougao tuge. Palme d'Or 2023 goes to Justine Triet. Dobitnica Zlatne palme, francuska rediteljica Justine Triet, postala je treća rediteljica koja je osvojila tu prestižnu nagradu u historiji festivala u Cannesu. Psihotriler Anatomija pada govori o uspješnoj i modernoj autorici koja je optužena za ubistvo svog muža. Grand Prix je dobio film Zona interesa u režiji britanskog reditelja Jonathana Glazera. Počastvovana sam. Za mene je to jednostavno ludo. Ne mogu to sada da shvatim, ali to je veliki, veliki poklon za mene i za moj tim. Nisam mislio da će film biti prihvaćen tako brzo, ali jeste. Ovaj festival zaista ojačava filmove, tako da nisam mogao imati bolji početak za svoj film. Aki Kaurismäki dobio je nagradu žirija za film Opalo lišće. Francuski reditelj Tran An-Ung osvojio je nagradu za najbolju režiju za film Čorba. Nagradu za najbolju mušku ulogu dobio je Koji Yakusho za ulogu u filmu Wima Wendersa Savršeni dani, a žensku Merve Dizdar za ulogu u filmu O suhim travama reditelja Nuri Bilge Ceylan'a. Velika je čast samo biti ovdje. Nevjerovatno i nadrealno. Ali Aki Kaurismäki, on je već bio ovdje. On je majstor filma. I jako sam sretna zbog njega i našeg tima i svih koji stoje iza ovog filma. Bio sam sretan jer je to vrlo lijepa nagrada. Znate, snimanje filmova i dobiti ovu nagradu. To je srce ove umjetnosti. Jako sam sretan. Bila sam jako iznenađena čuti svoje ime, jer sam bila među sjajnim glumicama koje su sudjelovale u ovom takmičenju. Jako sam sretna i ponosna. Počasnu Zlatnu palmu na 76. Međunarodnom filmskom festivalu u Cannesu dobili su Michael Douglas i Harrison Ford. I toliko u Dnevniku. U nastavku slijede vijesti iz sporta kroz koje će vas voditi kolega Aleksandar Babić. Ugodno večer.